Psihički i fizički zlostavljane, ponižavane, tretirane poput komada mesa, najčešće su spominjane riječi u već više od 200 svjedočenja žena o njihovom iskustvu s porođaja. Toliko ih je dosad pristiglo na e-mail udrugu Roda od početka akcije koja je krenula na Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama, 25. studenog. Kampanjom pod sloganom Prekinimo šutnju, udruga Roda pozvala je žene da podijele svoje loše iskustvo porođaja, kao dio procesa izlječenja od traume i kao čin bunta protiv tradicionalno ukorijenjenog stava da se o lošem iskustvu poroda ne govori i da je jedino važno da je porod rezultirao zdravim djetetom. Osnovni cilj ove akcije sadržan je upravo u samom sloganu Prekinimo šutnju. Već godinama se borimo protiv nasilja u rodilištima, a cilj nam je da žene više ne šute o tome, da prisilimo institucije da o tome ne šute, da nitko ne šuti, kazala je koordinatorica akcije Danijela Drandić. Diljem svijeta mnoge žene doživljavaju nepristojan i uvredljiv tretman tijekom porođaja u bolničkim rodilištima. Takav tretman, osim što krši prava žena na dostojanstvenu skrb, može također ugroziti ženina prava na život, zdravlje, tjelesni integritet i slobodu od diskriminacije. Kampanja Prekinimo šutnju udruge Roda traje do 10. prosinca. Sudac Županijskog suda Ivica Veselić oslobodio je zadarskog profesora Ivana Poljakovića optužbe za diskriminaciju zbog izjave da je homoseksualnost bolest. Podsjetimo, optužen je bio zbog izjave HDZ je donio zakon o suzbijanju diskriminacije prema kojem ne smijem reći da je homoseksualnost bolest. Mogu dospjeti u zatvor, ali zatvora se ne bojim za istinu. Homoseksualnost je bolest, a ne opredjeljenje. To je kazao u listopadu 2012. na predavanju Zdravstveni odgoj, pranje zuba ili pranje mozga u organizaciji Vijeća Hrasta za Zadarsku županiju. Udruga za ljudska prava Socius tužila je Poljakovića tražeći da ga se kazni sa 30.000 kuna i da mu se zabrani javno djelovanje zbog neutemeljene i izrazito diskriminirajuće izjave za pripadnike homoseksualne zajednice. No sudac Zagrebačkog županijskog suda Ivica Veselić je nepravomoćno odlučio da se tužba protiv Poljakovića odbija. Vlada je na prošlotjednoj telefonskoj sjednici na prijedlog zastupnika SDP-a Peđe Grbina i Marije Lugarić prihvatila amandman na članak 13. Zakona o izmjenama i dopunama Zakona o porezu na dohodak. Time je omogućeno da od 1. siječnja iduće godine izvanbračni drug i životni partner mogu koristiti osobni odbitak jednako kao i bračne zajednice. Porezna olakšica se odnosi na povećanje odbitka u slučaju da je partner nezaposlen, a tom se olakšicom u konačnici dobiva i veća plaća. Ovim amandmanom Vlada na neki način dovodi u red i rad porezne uprave. Iako su poreznici i dosad trebali provoditi odredbe iz Obiteljskog i Zakona o životnom partnerstvu, u obrazloženju amandmana može se iščitati kako to u praksi očito nije bio slučaj. Prihvaćanjem ovog amandmana Vlada ukida nejednako postupanje prema hrvatskim građanima, a isprečavaju se štetne posljedice koje bi mogle proisteći iz dosadašnjeg djelovanja porezne uprave. 38-godišnji Robert Bidron prvi je gej gradonačelnik izabran u Poljskoj. U drugom krugu lokalnih izbora u gradu Slupsku na sjeveru Poljske on je kao kandidat antiklerikalne liberalne stranke pobjedio favorita vladajuće demokršćanske stranke s 57% glasova. Njegov je politički uspjeh ujedno i pravi pokazatelj koliko se Poljska, kao duboko konzervativna katolička zemlja, promijenila u posljednjem desetljeću od ulaska u Europsku uniju. Još 2004. godine povorke ponosa su zabranjivali, a homoseksualnost je bila velika tabu tema, no otad rastuće prihvaćanje gej zajednice ide ruku pod ruku s procvatom poljske ekonomije. Čini se kako je taj mladi gej političar pokrenuo i druge, jer stvoren je, kako to poljski mediji zovu, efekt Bidron. Naime, na ovim je lokalnim izborima sudjelovao rekordan broj gej kandidata. Iako nitko od njih nije zabilježio uspjeh, gej aktivisti su ohrabreni tom velikom promjenom. Robert Bidron postao je prvi čovjek grada s 90.000 stanovnika, koji je jedan od najzaduženijih u Poljskoj. Zato je najavio kako mu je cilj privući investitore i počistiti situaciju u gradskoj vijećnici.
Poznata romska aktivistica i feministica Vera Kurtić iz organizacije Ženski prostor iz Srbije objavila je knjigu Đuvljarke, lezbijska egzistencija Romkinja. Ona sadrži svjedočanstva Romkinja koje prvi put progovaraju o svom svakodnevnom životu i problemima s kojima se suočavaju u zajednici. Autorica je intervjuirala 15 Romkinja, a većina njih je upravo za potrebe ove knjige prvi put izgovorila riječ lezbika. Malo me sram, jer nisam ni sa kim pričala o ovome. Jedna je rečenica iz njihovih svjedočenja i poanta dvije važne stvari o kojima se u knjizi progovara, o sramu i strahu. Romkinje lezbike prvi put govore o svom iskustvu žudnje prema drugim ženama, o istim socijalnim i emotivnim mapama koje su ih povezale i o preživljavanju u uvjetima općeg nasilja, odbijanja i nerazumijevanja svega što ruši tradicionalne patrijarhalne sheme. Romska lezbijska zajednica još uvijek nema zajednički cilj, ali ovom knjigom i osobnim pričama 15 lezbijki Romkinja dobivaju svoj glas koji će odjeknuti među njima, te koji će i druge poput znaka prepoznati kao svoj, ističe autorica Vera Kurtić. Audiovizualni pregled tjednih vijesti Zrcalo tjedna prilagođen je slijepim i slabovidnim osobama, a ostvaruje se uz financijsku potporu Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.